se okupili da odamo počas istinskoj sportskoj legendi našega kraja, Marijanu Bradbiću. Na početku ću vas zamoliti za minutu šutnje. Neka mu je vječna hvala i slava. U ime svih štovatelja lika i djela našega Marijana izražavam iskrenu sućut bližoj obitelji supruzi Mirjani, sinovima Mislavu i Petru, sestri Anđelki te daljnoj obitelji. Marijanov život bi se mogao prikazati kroz mnoge sate i dane audio i video zapisa. Brojne tekstove i zanimljiva sjećanja običnih i javnih osoba te prijatelja. Stoga pogledajmo petominutni film anonimnog autora o Marijanovom životu. Profesionalac. Riječ autora. Dragi moji jaskanci, štovatelji poštenih ljudi, sporta, posebno nogometa. Ovo je priča o jednom našem sugrađaninu, nogometašu koji je ime Jaske pronio po čitavom svijetu. Marijan Bradbić. Nogometaš od glave do pete. Profesionalac, altruist, zanesenjak. Svojim znanjem i vještinama najviše je privrijedio drugima. Preskroman u traženju, prenesebičan u davanju. Nekom prilikom mu je jedna, njemu vrlo bliska osoba opravdano rekla: Marijane, nikada ništa nisi dobio. Sve si prepošteno zaradio svojim nogama. Ne očekuj da će se nešto promijeniti. Iako svjestan toga, ne žali ni za čim. Samo traži mrvicu poštovanja koju baš i ne dobiva prečesto. Jednu takvu mrvicu poklanja mu autor ovog video uratka. Tko je zapravo Marijan Bradbić? Marijan Bradbić Brada, za jaskance još i Mara. Rođen 8. prosinca 1948. godine u Zagrebu. Majka Marija kućanica i otac Petar po zanimanju pekar. Braća Miljenko i Petar. Sestre Anđelka, Đurđa i Mira. Živjeli u Radničkoj cesti u Jastrebarskom, nedaleko sadašnje nove kuće koju su Marijan i njegova supruga Mirjana sagradili 80-ih godina. Sinovi Mislav i Petar, oba po profesiji nogometaši. Osnovnu školu Marijan je završio u Jastrebarskom, a srednju elektrotehničku Rade Končar u Zagrebu. Kao predosnovnoškolca Marijana s magičnim predmetom, nogometnom loptom, upoznaje stariji brat Miljenko. Prva ljubav je stvorena. Sve je podređeno nogometu. Počeo je igrati u Radničkoj, sajmištu i školi. Ostali dečki primjećuju Marijanove superiornosti. Na svim terenima jednostavno je kralj. Ta informacija ubrzo dolazi do njegovih roditelja. Očekivano za tadašnje uvjete, majka je ostala po strani. Ali otac daje punu podršku i vidi u sinu Marijanu budućeg igrača Dinama, čiji je strastveni navijač. Ali ja mislim da je najvažniji čovjek za mene u nogometnoj karijeri moj brat Miljenko Bradbić. Jel se složiš s time? Slažem. Mladić,
koji je mogao biti svojevrstan uzor ne samo svoje generacije, nego i svima ostalima, naročito mlađim igračima. Za sve kule koje je ostali snažan utisak i kod svih trenera je bio jedan od najboljih igrača. Dakle, izuzetno ga cijenim i mislim da po svojim kvalifikacijama mogu još napraviti veću karijeru, iako mislim da je napravio dobro i veliku karijeru. O njemu ja mogu samo sve najbolje reći, to nisu fraze, to je zbilja istina, jer mi svi koji smo se nekad smo se družili, bili smo veliki prijatelji, izlazili stalno van, prema tome to nije današnje vrijeme da dva, tri otiđu van negdje. Mi smo kompletna ekipa bila, ako treba zaružiti, mi smo zaružili. Marijan Bradbić, a kao dečko pravi, naš fin, zgodan, susretljiv dečko koji zaista možeš samo sanjati, krasni sinovi koji su čak imali veliko većanje, mislim da je mogao napraviti i visoku karijeru i tako dalje. Eto, to bi po prilici bio, koliko ja pamtim, koliko se sjeća već svoj vreme, pomalo i briše, daleko smo od svega toga, ali eto, to bi bila moja priča, koliko mogu reći o Marijanu Bradiću, excellent, najbolji. Marijan Bradić je bio nogometaš koji je proslavio naš jasanski kraj na cijeloj nogometnoj kugli zemaljskoj. A kakva mu je bila nogometna karijera, saznaćete u tekstu kojeg je napisao gospodin Nino Škrabe. Tekst će ispred sportske javnosti našega grada i okolice pročitati gospodin Davorin Kopić, koji je prijateljski i nogometno bio povezan s Marijanom. Marijan Bradić, najveći jasenski nogometaš svih vremena. Neizmjerna tuga i neizreciva žalost ušle u srca svih žitelja grada Jastrebarskog i cijelog jaskanskog kraja. U subotu, 23. veljače 2019. godine, napustio nas je zauvijek Marijan Bradić, najveći nogometaš u povijesti našeg grada i kraja. Za Marom ne tuguju samo sportaši i prijatelji sporta, njegovi jastrebovi i njegovi jaskanci, nego svi ljudi koji su ikada susreli tog dobrog, dragog i uvijek nasmijanog čovjeka. Za njim plaće njegova radnička cesta, jaskanski Disneyland, njegovo sajmište i gornja jaska, njegova centrala, gosti njegovog omiljenog kafića MB, ali i brojni prolaznici koji su ga svakodnevno susretali, za koje je uvijek imao spremnu lijepu riječ i široki osmijeh. Po ocu Petru Svetojanskog, a po majci Marije Žumberačkog podrijetla. Marijan Bradić, rođen je 8. prosinca 1948. u Jastrebarskom, a u rodnom gradu završio je i osnovnu školu. Srednju školu završio je u Zagrebu. Istinska legenda jastrebarskog sporta, dijete gornje jaske, radničke ceste i legendarnog sajmišta, na kojem je već sa 12 godina zaigrao za prvu momčad Jastreba, s kojim je tri puta osvajao ljetnu ligu, prvenstvo općine Jastrebarsko 63., 65. i 66. godine. Nakon kratkog igranja za seniore Jaske 64. godine, nastupao je za juniore Dinamo od 64. do 68. čiji je bio kapetan i s kojima je pod vodstvom trenera Ivana Đalme Markovića kao juniorski državni i republički reprezentativac postigao niz velikih uspjeha, među njima osvajanje državnog prvenstva i kupa, pobjeda na turniru Kvarnerska rivijera. Kao senior nastupao je u nizu poznatih klubova i postigao mnoge značajne uspjehe. Orijent iz Rijeke 68-69, Maribor 71-73, Čelik iz Križevaca 73-74, Dinamo iz Zagreba 69-70-71, Zagreb 78-79. Igrao je i u Kroaciji s Toronto u Kanadi, s kojim je osvojio niz naslova i bio njezin najbolji igrač i strijelac 70-71 i 77. Tamo se proslavio i sjajnom igrom u dvoboju s najvećim nogometašem svih vremena, Brazilcem Peleom. Tada igračem njujorškog Kozmosa.
Kao igrač jedinstva iz Bihaća od 75. do 78. godine, tri put je izabran najboljim sportašem grada Bihaća, a s amaterskom državnom reprezentacijom osvojio naslov prvaka Europe 77. 78. godine pod vodstvom izbornika gospodina Ote Barića. Igrao je mali nogomet u Buffalo Steelersima 82. Djelovao je kao igrač i trener u Vicksburg Matchballu u Gracu od 82. do 86. Nastupao za veterane Dinama Trešnjevke i Montinga. Igračku karijeru završio je u svojoj Jaski od 80. do 84. i kao njezin kapetan pomogao 82. osvajanju prvog mjesta i plasmanu u zagrebačku zonu. Iskazao se i kao odličan trener najmlađih, a s pionirima Jaske osvojio 1984. godine naslov prvaka Zagrebačke lige. U svojem najdražem klubu Jaski djelovao je i kao trener seniora, savjetnik i menadžer. Bio je veliki zaljubljenik u svoj grad i svoj kraj. Njegovi sinovi Mislav i Petar također su ostvarili mnoge značajne uspjehe u nogometnom sportu. Mislav kao vrhunski igrač internacionalac, još uvijek Jaskin kapetan i evergreen najstarijeg jaskanskog kluba. A Petar kao izuzetno daroviti trofejni učitelj najmlađih naraštaja. Kakav je Maro bio nogometaš? Vrhunski, svestan, majstor driblinga, briljantnih proigravanja, gromovitog udarca, u dvobojima čvrst poput čelika, iznimno pokretan i opretan, nazočan na svim dijelovima igrališta, trajno žedan igre i gladan pobjede. Iskonski, nenadmašni veznjak, po potrebi je izvrsno igrao i u vrhu napada i kao libero, kao posljednji igrač obrane. Godine 2011. Marijan Bradić nagrađen je plaketom grada Jastrebarskog, jer je diljem Lijepe naše Europe i svijeta proslavio svoju voljenu Jasku i jasenski kraj. Dragi naš Maro, na modrom nebu iznad Jastreb grada čekaju te tvoji roditelji, brat Miljenko i sestra Đurđica, šog Mire, ali i veliko jato tvojih Jastrebova, Zipa, Dadek, Frente, Jura Vađina, Jura Ivanković, Kamčo, Majk, Mimi, Dodo, Dako, Petrarka, Ičica, Big Bak, Iva Klepac, Bomba, Švabo, Grlica, Koteks i mnogi drugi. Kakve vas tek vratorune, tek me čekaju tamo gore na nebeskim poljanama, s obiljem golova i uvijek neizvjesnim ishodima. Izvjesno je jedino da sada se zna tko će uvijek biti najbolji igrač. Mi koji dalje hodamo ovom dolinom suza, obećajemo da te nikad nećemo zaboraviti. Živjet ćeš u očima i osmisima tvoje supruge Mirjane, tvojih sinova Mislava i Petra, tvojeg brata Pere i sestre Anđelke. Tvoja će Jaska, tvoji Jastrebovi, sve momčadi od Zobrića, Prstića i Limača preko pionira, kadeta i juniora do seniora i veterana uvijek imati igrača više. Sudjelovat ćeš u svakom njihovom lijepom potezu i atraktivnom pogotku. Bodrit ćeš nas u svakoj našoj pobjedi i radosti. Tješit ćeš nas u svakom našem porazu i žalosti. Neka ti je laka jaskanska i hrvatska zemljica koju si toliko volio. Neka te svevišnji pridruži jatima svojih anđela, neka te pod svoje okrilje uzme kraljica mira. Profesor Nino Škrab. Prve Marijanove igre, golovi i pobjednički uspjesi započeli su i završili u nogometnom klubu Jaska, te na kraju i rekreativno u Škanjcima sa sajmišta u Jastrebarskom. Tim će nam se povodom obratiti predsjednik nogometnog kluba Jaska, gospodin Alen Bučina. Poštovana obitelji Bradović, poštovana Samirina, mislava Petra, dragi prijatelji, dragi Jaskanci, moram priznati da mi je jako teško stajati ovdje u ovom trenutku,
ispred nogometnog kluba Jaska, a i to su trenuci koji povezuju sve nas u jedno tkivo. Moram napomenuti da sam kao klinac iz Donje Jaske Sičika Marijana upoznao davnih dana 80-ih ranih godina kada me tada pilio na sok u MB kad se vidio njega Sičika sa crnim austrijskim tablicama vremena u 30. Rekao sam tata, tko je to? Kaže, to je moj dobar prijatelj, vrhunski nogometaš, gospodin Marijan Bradić. Zadnjih 5 godina, evo koliko sam na čelu nogometnog kluba Jacka, bila mi iznimna čast i zadovoljstvo svaki dan dolaziti na Galec, umiljeni LMB, kada sam to mogao poslušati koju dobru riječ, dobar savjet. Shvatiši jednu stvar, da je nogomet sastavni dio našega grada, da je Marijan jedna institucija koja sve nas povezuje u jednu cijelinu kao Jaskance, kao ljubitelje nogometnog kluba Jaska. I najveće što mu se mogu zahvaliti je to što nam je podario dva prekrasna sina, Mislava i Petra, koje taj gen, tu kvalitetu, tu ljepotu nogometa mogu nastaviti dalje širiti putem svojega znanja, putem našim obaninskim pogonima nogometnog kluba Jaska. Ovaj putem u ime nogometnog kluba Jaska i svoje osobno ime svima se od srca zahvaljujem. Na koji je način naš Mara, poznat u sportskoj javnosti Lijepe naše, Europe i svijeta, kao brada, svojim pristupom, načinom i znanjem privlačio obične ljude, intelektualce, sportaše i osobe iz javnog života, reći će nam Jaskanac koji nedavno doselio u naš grad, gospodin Milorad Marin Bideković. Kad promijenite mjesto življenja u mojim godinama, pitate se kako će sve to izgledati. Da li ćete uspjeti uklopiti se u novu sredinu? Da li ćete uspjeti naći ljude koji su bliski vama i vašoj životnoj filozofiji? Da li ćete naći nogometni klub koji će vama izazvati onu ljubav kako ste imali u Podgori, Krapinskoj? Da li ćete? I mogao bih tako nedogled nabrajati to vječito pitanje. Da li ćete? Kad gledam iz ove perspektive, 7 mjeseci kasnije, mogu samo kazati da sam imao dosta sreće. Naime, ovdje u Jaski žive ljudi s kojima sam kliknuo, kao što su između ostalih Davorin, Jože, Cena, Vlado, FIFA, a pečat svemu daje i davao je Marijan Bradović, brada, kako ga zovu njegovi nogometni prijatelji. Odnosno Mara, kako ga zovu svi Jaskanci. Istinska legenda jaskanskog nogometa, a slobodno mogu kazati i Hrvatsko, te nikako ne smijem zaboraviti i internacionalno, jer njegov trak se dobro vidi i na sjevernoameričkom kontinentu. I zbog svega toga, osjećam se počašćenim da sam, Mara, bio dio tvog života i želim, jer ne znam kako drugačije, da ovako izustim riječi zahvale, izreknem slovo oproštaje ovog trenutku rastanka. Tvoj životopis, Mara, uistinu je bogat. Kineska mudrost kaže da postaneš čovjek kad dobiješ dijete, napišeš knjigu i posadiš drvo. Ti si ostavio trag u svakom klubu u kojem si igrao, od svoje Jaske, preko Dinama i Croatia Toronto, do Zagreba, Jedinstva Bihać, Orijenta i Maribora, te svakako reprezentacije s kojom si bio amaterski prvak Europe. Imaš dvoje odrasle divne djece. Napisao si brdo knjiga o svom životu. Jedino ne znam jesi li ikad posadio kako stavio. Nadam se da jesi, ali bez toga za mene si bio čovjek. Međutim, pravi, istinski razlog što ovo govorim jeste da slavimo jedan plodonosan i dug život. Vi koji ovo slušate, svakako od mene očekuje da pokojnika hvalim. Ja to neću uraditi zbog reda i običaja, već zato što je to istina. Zamislite kakva je bila privilegija sjediti i šutjeti u društvu tog i tolikog čovjeka. A Mara je prihvaćao sve, vezivao je ljude za sebe i išao je kroz život spuštenog garda,
valjda smatrajući a priori da su ljudi nalik njemu. Dakle, dobri. Nažalost nisu. Bar ne uvijek. Dobar se čovjek nikada ne grize što drugi ne priznaju njegove zasluge. Jedino mu je briga da sam ne bi prezreo tuđih zasluga. A upravo ove riječi Konfučija najbolje govore o tebi, dragi Mare. Mare, smrt zapravo ne postoji, jer ljudi umiru samo kad ih svi zaborave. Ti ne moraš brinuti. Tvoji prijatelji, tvoji kolegi, suigrači, te svakako obitelj, nikada te neće zaboraviti. U ovom času rastanka odgovaraju riječi pjesnika i mislioca, koji o smrti na sebi svojstven način pjeva i glasno razmišlja. Bijah uzvanik na svetkovini ovog svijeta i zato mi je život blagoslovljen. Moje su oči vidjele i moje su uši čule. Na toj svečanosti pade mi u dio da sviram na svom glazbolu i ja sam učinio sve što sam mogao. I sada se pitam, nije li konačno došlo vrijeme da uđem i lica ti vidim i tihi svoj pozdrav tebi prikažem. Uvjeren sam da je naš dragi Marac učinio sve što je mogao da bi njegove oči vidjele i njegove uši čule ono što je Bog pripremio onima koji ga ljube i koji za njega rade. Ovo nije prigoda žalosti ni tuge, ako i jest povod boli. U ime živog trave što ostavljaš Mar, u ime duha koji nadživljuje zemlje ograničenja, neka ti je laka hrvatska zemlja koju si neuzmjerno volio. Vječno ti hvala i slava, dragi prijatelji. Ako je netko dobro poznavao Marijana Bradbića i sve njegove nogometne uspone, onda je to svakako gospodin Zorislav Srebrić kojeg ću zamoliti da iznese svoja sjećanja i svjedočanstva. Poštovana obitelji, poštovani sudionici ovoga skupa, ali ne samo mi koji smo zajedno ovdje, nego i oni koji nisu u prilici biti s nama, dopustite da izrazim sportsku i nogometnu sućut obitelji svima vama i svima onima koji su imali jedno pravo životno zadovoljstvo na ovaj ili onaj način družiti se tijekom života i njegove i naše karijere sa našim dragim Marijanom. Jučer sam naravno nazvao sve naše poznate u Kanadi, u Toronto, i sasvim je razumljivo da je njih šokirala ova vijest, pa nisu mogli vjerovati i pitali su me, jesam li ja to provjerio. Naravno, nažalost, to je bilo točno i dalje smo onda raspravljali o tom segmentu njegove aktivnosti i posebno sam zamoljen od svih njih, a osobito od obitelji Bilić, Marijana, da izrazim sućut vama obitelji, ali i svima nama koji danas zajednički tugujemo, a možda nam je na taj način ne lakše puno, nešto malo lakše kad smo ovako svi zajedno i danas i sutra i sve ove ostale dane. Sjećanje na jednog mladića kojeg smo u jesen 1964. mnogima će se to činiti davno, gospodin Đalma i ja smo neki mjesec prije toga i službeno postali treneri u Dinamo za, danas to kažemo, nogometnu mladež. Idući po raznim terenima, došli smo ovdje i u Jasku i gledali smo i trening i utakmicu na takozvanom starom sajmištu, ako sam ispravno rekao. I vidjeli smo jednog mladića koji je malo onako izgledao, rekao bih i u igri diskretan, ali što smo ga više gledali, to je bilo evidentno da malo ću sad i uzeti nama dio te slave, bilo je evidentno da ćemo ga prvom prilikom, da kažem, kratkom roku dovesti u Dinamo. Danas su u principi selekcije možda malo drugačiji. Oni su drugačiji i zbog toga što su se izmijenile prilike. U ono vrijeme nije bilo lako putovati svakodnevno iz Jaske u Zagrebu, Maksimir na stadion, ali za Marijana možemo reći da smo mi onda bili kao bar nešto ja, mlađi trener, vodili smo evidencije i
sa velikim zadovoljstvom smo uvijek konstatirali i našim drugim igračima smo govorili iz te generacije, vidiš kako Marija najdalje, a nikad ne izostaje sa treninga, a kamoli sa utakmica. On je već i u tom uzrastu i u toj situaciji se pokazao da je imao i odgovarajućih, danas se to popularno kaže, liderskih sposobnosti i karakteristika, pa je normalno bio i promoviran u kapitana momčadi. To je bila jedna sjajna generacija Dinamovih mlađih igrača koja je tamo 66. osobito 67. i 68. godine dominirala ne samo u hrvatskom nogometu, nego je bila jedna od najboljih, a usudio bi se reći možda i najbolja u to vrijeme na prostoru bivše Jugoslavije. I naravno da smo svi bili mi treneri, pa i u klubu svi zajedno ponosni. Kasnije se to i potvrdilo. Neka mi bude dopušteno, ja ću samo malo nabrojiti tu našu reprezentativnu klubsku momčad. Na golu smo imali dva velika nogometna golmanska talenta, Stinčića i Kovačića. U zadnjoj liniji smo imali mlađeg Novaka, vama manje poznatog prezime Šurina, ali je bio jako dobar srednji braniš Lipovac, to je poznato nogometno ime. Na lijevoj strani je bio isto jedan darovit igrač Crtić. U sredini je bio Marijan i Mile Pavić i u napadu je bio Zubović, jedan nedorečeni izraziti talent, zbog zdravstvenih svojih poteškoća nije se razvio u prvo tim sa Dinama, iako odigrao nekoliko utakmica. Do njega je bio naš poznati centar for, kasnije isto prvo timac, ovdje nazvačan, i hvala ti što se došao i pridružio se, Ražić. Broj 10 je bio Marijan Čerček i na lijevom krilu je bio Kafka. Nažalost, isto tako prerano zbog razloga bolesti, prerano je otišao od nas i više manje smo mi svi bili zajedno i na tom oproštaju. U ovom obitelje su poznate ta prezimena, ti igrači, to je bila jedna sjajna generacija, od toga 7 igrača je kasnije napravilo i profesionalnu karijeru u Dinamu i profesionalnu karijeru u ovim drugim klubovima. Pitaju kakav je bio Mladić. Marijan je bio diskretan dečko, jer trebalo je razumjeti. On je došao iz manje sredine, došao je u veliki grad, došao je u nama svima dragi klub i došao je među igrače i mladiće koji su malo drugačije bili, ajde, recimo to, drugačijeg temperamenta, ali je ubrzo se svojim karakteristikama osobnosti nametnuo u toj sredini, tako da je bio kapetan. I to pravi kapetan, bio je praktički desna ruka trenera na terenu i u svom kasnim razvoju se pokazalo da je onda naša ocjena i procjena bila u svom globalu ispravna, jer on je to potvrdio svojim nastupima u svim ostalim seniorskim klubovima i nastupima u inozemstvu. Ovdje smo dobili podatak da je u godini 77. na 78. bio i član reprezentacije Jugoslavije koja je postala prvak Europe, a vjerujte, to su bili sve od kapaciteta igrači prominentni na području Jugoslavije i sa inozemnim karizmama, usudio bi se reći, sa jednim proslavljenim trenerom, gospodinom Otom Barićem, koji su dostigli vrh Europe. Poslije Marijana put nogometni odveo u Kanadu, gdje je nastupao na našu Metros Croatiju, klub koji je bio prvi sve sjevernoamerički prvak, nogometni prvak i dijela SAD-a, odnosno i Kanade, to je bila zajednička liga. Svi smo bili posebno ponosni i tu je ta komponenta i Marijanova i ostalih naših igrača, gdje su oni u tim prilikama bili u mogućnosti raditi promidžbu, bez obzira što je onda još uvijek bila Jugoslavija, ali naravno prije svega Hrvatske, i to je ostalo zabilježeno u njihovoj povijesti. Nosim jednu osobnu impresiju i ostali članovi delegacije kad smo bili svojevremeno na proslavi obilježavanju 50 godina tog našeg kluba. Tamo su igrali mnogi prominentni igrači, između ostaloga i dobro poznati Portugalac Eusebio, za kojeg su eksperti tvrdili da je u svom razdoblju, a možda u ukupnosti, bio sigurno među najbužim kandidatima za
naslov najboljeg nogometaša svih vremena i oni su zajedno igrali i jednom takvom prilikom sam imao, ali to je kasnije bilo kad smo se vratili u Europu, priliku se s njim osobno upoznati i predao sam jednu fotografiju, zajedničku fotografiju te naše Kroacije, na kojoj je naravno bio i taj Eusebio, bio je ovako, što bi se reklo, uzbuđen od našeg prisjećanja na te velike dane. To je samo još jedan dokaz bio više, kakav je bio Marijan, kakav je bio prihvaćen, respektiran i naravno njegove nastupi su pridonosili sportskim uspjesima, vrhunskim sportskim uspjesima svakog kluba gdje on igrao. Mi koji smo se onda bavili s njim, poslije sticem radnih životnih okolnosti možda nismo komunicirali svakodnevno, ali ta naša impresija o Marijanu kao onda mladiću od 16, 17, 18 godina, naravno da smo mi zadržali komunikaciju i dalje, se potvrdila u širim prostorima, ne samo u Jastrabarskom, ne samo u Zagrebu i Hrvatskoj, nego vidite i na drugim, u drugim državama, odnosno na drugim kontinentima. Slobodno možemo reći da je Marijan svojim nogometnim predstavljanjem i zastupanjem ispisao mnoge lijepe stranice povijesti hrvatskog nogometa i nema dvojbe da mi svi ostali, ne samo da duboko žalimo što se ovako sad dogodilo i što ćemo se od Marijana kroz koji dan oprostiti, ali sasvim sigurno da ćemo njega zadržati u našim srcima, u našem pamćenju za sve vrijeme naših života, a naravno da ćemo to prenijeti i budućim generacijama. Još jednom naša sućut u ime Saveza, naših predsjednika i svih ostalih iz nogometne organizacije, a dopustite mi da možda nije to sad optimalan moment, ali prisjetit ćemo se i još jednog datuma najnovijeg uspjeha hrvatske nogometne reprezentacije na prošle godine u ljetu završenom 21. svjetskom nogometnom prvenstvu i dana 16. srpnja kad se nogometna reprezentacija Hrvatske vratila sa izuzetno uspješnog nastupa svjetskog prvenstva u Rusiji i taj dan na neki način smo prihvatili kao dan nogometne zahvalnosti. Zahvaljujem na pozornosti, obitelj, uz vas smo svi mi koji smo s Marijanom se znali sve ovo vrijeme gdje smo bili zajedno s njima, a sad ćemo ostati u trajne uspjeha. Sada ću pročitati jedno pismo naše nekadašnje sugrađanke Nikoline Balaško-Nakić. Utakmica traje 90 minuta. Koliko puta smo čuli i izrekli ovu rečenicu? Često i zajedno. Nemoguće bi bilo izbrojati. I zašto bi brojali? Kad nam je tih 90 minuta uvijek iznova bila bajka koju smo već 100 puta čitali. A svaki smo se puta osjećali kao da je čitamo prvi put. Kao da se prvi puta radujemo, prvi put tugujemo, kao da se prvi put prepiremo i zatim mirimo, prvi put slavimo, vičemo, skačemo, plačemo i tako uvijek iznova. No postoje utakmice koje traju dulje od 90 minuta, one životne, a ti si, dragi prijatelju, bio suigrač u mnogim takvim našim utakmicama. Njihova poluvremena naše su zauvijek isprepletene životne situacije, gdje je jedan osmijeh ili topli pozdrav uljepšavao dan, a u kojoj mjeri možda shvaćamo točno tek sada, valja proći centrom našeg grada bez podignute ruke koja pozdravlja. U takvim si životnim utakmicama ti bio naš voljeni suigrač. I biti će ih jako teško igrati bez tebe. Jedna je sportska legenda, jer je red da legendama citiramo legende, izjavila da se natjecateljski sport uglavnom odvija na prostoru od 5,5 inča, onom između ušiju. Mi bismo proširili taj prostor
od uma ka srcu i tamo se zaustavili. Tamo te sačuvali, tamo te pohranili i u njemu te zauvijek nosili. Pratimo te, dragi naš prijatelju, svoljenih zelenih travnjaka prema poljanama, zelenima, vrucima, tihanim i stazama pravim, gdje sučeva zviždaljka ne označava kraj i gdje stanuje mir i odmor. Uz ne s Bogom, preteško je reći s Bogom, već samo doviđenja. Poznati sportski novinar pisanih medija, gospodin Branko Stipković, je vrlo dobro poznavao Marijana Bradića. Svi mi iz našeg kraja znali smo početkom 70. tko je Marijan Bradić i koliko vrijedi. Čeznuli smo da ga sretnemo i vidimo, ako ne na igralištu, majstora s loptom, barem u civilu. Osobno sam ga nekako najbolje spoznao u jednoj kolosalnoj reportaži, kombinaciji intervjua i drugih formi, autora poznatog Eskanca, to je dakako Nino Škrabe, koji je u SNR-evi Marijana Bradića predstavio i spektakularno i krajnje jednostavno, ali efektno. Kasnije sam dobio priliku da nam se Marijan Bradić na inicijativu kapetana novinarskog sastava Milivoja Nikolića pridruži zajedno s još dvojicom Dinamovih suigrača, ovdje nazočnog Josipa Ražića, također i Martina Novoselca. Možda je naša branša specifična, ponekad pod navodnicima i teška, zato se i tražilo da s nama budu ponajprije ljudi, čak više veliki kao osobe, makar se dakako ni u igračku veličinu nije sumnjalo. Svih tih godina koliko je Marijan bio u tom okruženju, od Trsta do Vinkovaca, od Zadra do Minhena i napose Linca, shvatili smo da je nogometaš koji se piše s veliko N i čovjek koji se piše s veliko Č. Ostaje kao zaštitni znak njegov osmijeh i njegova srdačnost kao životno načelo. Dakako da je lako pretpostaviti kako je teško njegove cijenjene obitelji, koje sve naše sućuti ne mogu ublažiti bol i tugu. Nadam se da će u taj spektar emocija uključiti i još jednu, naime ponos, jer imaju i zbog čega biti na koga ponosni. Nadam se da će mu u tom slučaju biti barem za nijansu lakše. Pravo na ponos zadržavamo i mi koji smo ga poznavali, cijenili i voljeli. Stoga zaključak da nastavljamo bez Marijana Bradića točan je samo na oko. Ne i ne, on ostaje tamo gdje je bio, u našim srcima, od uvijek i za uvijek. Hvala. Nešto vam sigurno ima za reći i jedna od nogometnih Dinamovih legendi, gospodin Slaven Zambata.
Gospodin Slaven me zamolio da mu ga ja malo pitam, pa da mu lakše tako odgovarate. Gospodin Slaven, vi ste bili u generaciji Dinama 67. koja je pokorila Europu. Marijan je tada počeo igrati nogomet u seniorima, znači iz one divne juniorske generacije došao. To je bila poveznica s vašom generacijom. Teško mi je bilo šta da govorim. Svi smo u šoku, potreseni, a vjerujem i ovdje svi prisutni da se isto osjećate. I šta da vam reći, želim reći, izraziti sućut njegovoj divnoj obitelji, njegovoj voljenoj Mirjani, jer sam svjedok bio često kasnije u tim druženjima, vidio sam njihov život i ponašanje. O Marijanu govoriti kao nogometašu, moji prethodnici su sve rekli o njegovoj blistavoj karijeri i zaista tu se nema šta nadodati. Moja je konstatacija za Marijana da je bio izvanredan nogometaš, veliki sportaš, a još veći čovjek. Moje druženje s Marijanom, kako ste rekli, veže krajem 60. godina kada sam bio pre odlasku, a Marijan pre dolasku u Dinamu. I tako naše višegodišnje druženje i nakon nogometa smo nastavili, bilo u Jaski, bilo u Svetoj Jani ili bilo u Zagrebu ili na našim haklovima i tako dalje. Igrajući tada u prvoj momčadi Dinama, nosno smo slušali legendarnog trenera Đalu koji je stalno nama ponavljao brada, raža, čera. To smo pjevali kao, to smo naučili svi na pamet i zaista Marijan je jedan veliki nogometni entuzijasta koji je i nakon karijere sebe posvetio nogometu i tako. Svi prijatelji kada čuju doživljavaju isto šokove da Marijan je izgubio tu životnu borbu zadnjih dana gdje smo očekivali još bolji tako dalje. Upravo evo danas pred dolazak tu stigao mi je jedan e-mail na moj laptop doma od Mateušića, to je igrač koji je igrao sa Bradom zajedno i valjda veliki prijatelj i poslao je čak 10 slika u bojama fantastičnih u našem zadnjem druženju u Zagrebu i rekao je Slavene i u moje ime izrazi sućut obitelji i reci da duša umire, ali sjećanje na našeg Marijana nikada ne umire. Gospodin Slaven, ja mislim da ste rekli mnogo toga. Hvala vam lijepa. Danas u 15.30 kad sam se pripremao za ovu komemoraciju, nazvao me iz Kanade gospodin Božidar Perković, nama je na Skancima poznat, bivši nogometaš Jaske, koji svake godine dolazi u ljetnim mjesecima u Jasku. A iz Kanade mjesečno obavezno zove Maru, mene, još neke drage prijatelje i pita kako je. Zamolio me da izrazim sućut i rekao je da je u Kanadi obavijestio mnoge bivše igrače i prijatelje Metros Kroacije, pa čak i medije. I na kraju završiti ćemo komemoraciju i oproštaj od Mare sa nekoliko riječi od njegovog prijatelja, gospodina Josipa Balaška. Hvališ mi, prijatelju. Hvališ mi, kuda te nema još si tu. Hvalit će mi bezbroj naših rasprava, koje smo ostrašćeni, tvrdoglavi kao dva jarca na brnu vodili, ne ustupajući ni koraka.
ti nisi nikad radio koraku natrag. Hvalit će mi ponekad usputna opaska, volim puno pričat, skrati, usput perifernim vidom i pogledom. I ja sam skratio. Hvalit će mi pod pitanje mojih unuka i Šibenika, kad su zvali, a mene nije bilo doma. Pitali su baku, sigurno je kod mene. I kad su dolazili, odmah su išli tamo, javili se, pozdravili ga, počašćeni bili sobom. I on je uvijek pitao, budući igraju nogomet, kako im ide, kako napreduju, ohrabrivao ih je i dao im jedan pametan savjet. Nemojte slušati kad vam deda priča o nogometu. Radite suprotno. Jednom, kad dođe vrijeme, a doći će sigurno, vidjet ćemo se opet. Prvo što ću tražiti od njega, da pronađemo onu loptu koja mu ispala u Svetoj Jani iz Gepeka, da s njome zaigramo ponovo kao nekada. A posljednje što bih rekao, rekao bih nekoliko stihova meni dragog pjesnika koji su napisani u sličnoj tragičnoj situaciji kad je njegov prijatelj poginuo tragično, Jesenjina Majakovska. Pjesma Doviđenja. Doviđenja prijatelju, doviđenja. Ti mi dragi, jednom biješe sve. Urečen rastanak bez naše htjenja, obećavaj sastanak zrna. I ne tumaj. Neka ti bol obrve ne povije, jer živjeti na ovom svijetu nije ništa novo, a ni vijeti još novije. Dok se ne vidimo, dragi prijatelji. Posljednji ispraćaj Marijana Bradića bit će dana 27. veljače 2019. u srijedu s početkom u 14 sati na gradskom groblju u Jastrebarskom, a sahrana u 15 sati na mjesnom groblju u Gorici Svetojanskoj.